Djevojačke oči. Što si to radila u djetinjstvu kad imaš oči tako zelene? Možda se ljuljala pod orahom ili su te skrivale vrbine sjene. Što si to radila kad si porasla, za tvojim osmijehom srce mi gine? Sa plavim nebom razgovarala, u njemu tražila nečije ime. Sad si djevojka mnogih sanja, mnogi ti zovu čarobno ime, dok vjetar nježno prolazi kosom, ne pitaj ništa, već zagrli.